Nepoštivanje epidemioloških mjera, veliki priliv dijaspore, brojne svadbene svečanosti i noćni izlasci doveli su do toga da je od korona free zone Županija 10 postalo jedno od područja s najvećom incidencom zaraženih. Imamo 317 zaraženih koronavirusom, u Livnu 258, u Tomislavgradu 51, u Kupresu 3, u Glamuču 5. Znači, iz dana u dan bilježimo udio pozitivnih osoba na ukupan broj testiranih preko 50%. A taj broj je daleko veći jer u službenu statistiku nisu dodane osobe kod kojih je korona otkrivena antigenskim testiranjem. S dobrom epidemiološkom slikom u lipnju i srpnju smanjio se i interes za cijepljenjem. Mi smo do sada cijepili nešto oko 12.000 ljudi. Ne mogu reći da je u potpunosti prestalo, ali mislim da se radi o nekakvoj i manjoj zainteresiranosti i jednoj činjenici da naši građani biraju cjepivo. Pred zdravstvenim ustanovama svakodnevno bilježimo veliki broj onih koji čekaju rezultate antigenskih testiranja. Pitamo Livnjake što misle o cijepljenju. Cijepce hoću, ali sad mi treba da samo granicu pređem, jer ćemo se morati svi na kraj cijepiti. Ne znam kakvi će biti dalje propisi, ali budući da nije baš previše to sve ispitano, osobno ne bih još žurio sa cijepljenjem. Cijepljenje da ili ne? Da, u svakom slučaju da. Cijepio sam se među prvima, primio sam oba dva cijepiva i nemam nikakvih problema. Nus pojave su bile beznačajne, malo me ruka bolila, to je to. Krizni stožer Županijskog ministarstva zdravstva apelirao je na građane da se pridržavaju mjera, a MUP i Uprava za inspekcijske poslove pojačat će zdravstveni nadzor.